Αλλά να επιτρέπω να πιέσω. Αγγέλη, μιούτρος, τι είναι ο τσιού. Αυτό τσιού, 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 Zar je primjereno jednoj gradonačelnici koristiti govor mržnje? U ponedjeljak smo na tiskovnoj konferenciji očito postavili neugodna pitanja kada smo pitali gdje su novci za obnovu koje je sisačka gradonačelnica dobila iz raznih izvora. Podsjetit ću još jednom, radi se o 20 milijuna kuna izravnoj dodjeli odmah nakon potresa, o 25 milijuna kuna iz zajma Svjetske banke. Nakon toga iz raznih prijava na Fond solidarnosti odobreno je zajedno sa cestovnom infrastrukturom gotovo 180 milijuna kuna. Prije nekoliko dana je Vlada Republike Hrvatske uplatila dodatnih 4 milijuna eura, odnosno 30 milijuna kuna, a za vrtić u Galdovu iz Nacionalnog plana za oporavak i otpornost osigurano je 23 milijuna kuna. Dakle, govorimo o iznosu od 280 milijuna kuna, što je gotovo jedan cijeli godišnji proračun grada Siska koji se može i mora utrošiti u obnovu javnih zgrada. Danas stojimo pred osnovnom školom Ivana Kukuljevića, pred zgradom gdje su mnogi od nas, naših sugrađana i ja osobno, pohađao osnovnu školu i srednju školu, gdje smo proveli jedne lijepe trenutke, gdje nas vežu jedne lijepe uspomene. Danas je ta zgrada ruglo u centru grada. Za tu zgradu je iz Fonda solidarnosti odobreno 12 milijuna kuna za njenu obnovu još u srpnju prošle godine. Mržnje i naši sugrađani to sve trpe, a ono što je najgore, to trpe i njihova djeca na koju se šalju zaštitari. Mislim da je vrlo važno da se gradonačelnica uhvati konkretnog posla, da prestane sijati mržnju i baviti se drugim stvarima i problemima svojih prijatelja poduzetnika, jer podsjetit ću je, sukladno članku Kaznenog zakona, za govor mržnje je propisana i kazna zatvora do 3. Još jednom pozivam sisačku gradonačelnicu da se primi posla, da se počne baviti gradom Siskom, a ne svojim privatnim problemima i problemima svojih privatnih poduzetnika. I ako jednostavno nema vremena za grad Sisak ili je nesposobna, što mislimo da je jedno i drugo, nego tek ostalo.